postaviti ako bude, dakle, glasovanje o ulasku Finske i Švedske u NATO savez, ako naravno prije toga ne bude riješeno pitanje izbornog zakona u Bosni i Hercegovini? I druga stvar, što mislite o učerašnjoj najavi stavljanja veta na, na samitu NATO-a, je li to uopće moguće, po vašem mišljenju? Naravno, treba vidjeti kakva će inicijativa uopće doći na dnevni red i hoće li u proceduralnom smislu te dvije stvari doista biti povezane, a onda ćemo moći o njima odlučivati. Ono što bih htjela naglasiti je da bismo ovo mogli vidjeti i kao priliku za Hrvatsku. Mi smo mogli čuti finskog ambasadora u Republici Hrvatskoj, odnosno BiH, kako se i sam slaže s time da treba promijeniti izborno zakonodavstvo u BiH i omogućiti ravnopravnost Hrvata u BiH. Dakle, ako imamo jedan zajednički interes, ne vidim razloga da se ne ujedinimo s Finskom, da bismo time, omogućavanjem jednakopravnog položaja Hrvata u BiH, omogućili isto tako kao posljedicu stabilnu i sigurnu cijelu europsku regiju. Dakle, most u Saboru neće dići ruku za ulazak Finske u NATO, ukoliko se prije ne riješila situacija za izbornim mandatom BiH? Moram ponoviti da moramo vidjeti kakav će nam prijedlog doći na dnevni red, jer još uvijek traje rasprava o tome hoće li se uopće uložiti veto na NATO samitu i tko ga može uložiti. Ako doista te dvije stvari budu neodvojivo povezane, možemo li mi kao predstavnici hrvatskih građana odbiti inicijativu koja kao prioritet stavlja naše ključno vanjsko-političko pitanje? Kakva bi to poruka bila? Mi smo izabrani u Republici Hrvatskoj i brinemo se za interese građana Republike Hrvatske u smislu prioriteta, a naravno to ne znači da ne podržavamo NATO ili ulazak Finske i Švedske u NATO. Ovdje se može pronaći prostor i za diplomatsko rješenje. Ako je riječ doista o zajedničkom europskom interesu, onda možda možemo konačno imati ono što bi zadovoljilo sve, a to je da se ostvare prava Hrvata u BiH i da Finska i Švedska, ukoliko žele, uđu i postanu članice NATO skupine. Ali te dvije stvari je to predsjednik Milanović povezao. Da, to drugi ne povezao. Zašto bi te dvije stvari bilo povezane? Kako je reza Finska i Švedska ili BiH implementacija? Ako pratite ono što se ranije događalo i na kojim se sve razinama ulagao veto, onda neko može postaviti pitanje kakve veze ima Brexit i migranti u Grčkoj. Dakle, sve zemlje su koje prepoznaju mogućnosti koje imaju kao suverene zemlje unutar Europske unije i ranije iskorištavale prava veta na bilo koju stvar koja se događa da bi upozorile na svoje unutarnje probleme ili strateške interese. Eto, to je ta potencijalna veza. Sada je samo pitanje možemo li mi i hoćemo li mi iskoristiti ovu priliku jednom kada su stvari ovako postavljene na stol, a kako će stvari biti u ovom vanjsko-političkom smislu postavljene na stol, o tome ne odlučujemo mi, nego oni koji službeno kreiraju vanjsku politiku, dakle i predsjednik Republike Hrvatske. On je taj koji je te dvije stvari povezao. Hoćemo li mi to u praksi proceduralno ostvariti i na koji način ćemo o tome moći odlučivati, tek doista treba vidjeti. Ali ako doista pogledate raniju povijest europskih odlučivanja druge zemlje, onda ćete vidjeti da su različite nepovezive stvari bile itekako povezane kada je bilo koja zemlja trebala braniti svoje interese. Naš je zapravo problem što nismo ranije iskoristili mogućnosti koje smo imali da bi se izborili za svoje ključne vanjsko-političke interese, pa smo na kraju došli u ovakvu situaciju da se to radi u jednom trenutku koji je možda neuobičajen u odnosu na sve ono što je nama prethodilo.